Dragi prijatelji, drugarice i drugovi socijaldemokrate, naša socijaldemokratska porodica je u protekle dvije godine nizala uspjehe u svakom kutku Crne Gore. Pokazali smo da kada se radi srcem, kada imate jasne ciljeve, kada ste dostupni svim građanima, jedino što možete da očekujete za uzvrat jeste konstantan rast povjerenja koji smo mi socijaldemokrate bilježili. Za mene je Zeta glavni grad, koliko i Podgorica, koliko i svi drugi gradovi u kojima imam socijaldemokratsku porodicu. Tu našu porodicu čine časni, pošteni, mladi, mudri, stabilni i dosljedni ljudi. Ljudi koji se nikada nisu plašili da preuzmu odgovornost. Ljudi o kojima najbolje govore njihovi rezultati. Takvi su u prethodnom mandatu bili i Boris, i Marko, i Sneža, i Goran, i Nusret, i Ivana, i Jovan, i Ivan, i Nebojša, i mnogi drugi koji su u ime socijaldemokrata vršili vlast u glavnom gradu u protekle 3,5 godine. Takvi su i naši nosioci lista za Podgoricu, dr. Đorđe Suhih, i za Zetu, Saša Popović, koji bez konkurencije nemaju premca u poređenju sa bilo kojim drugim nosiocima liste i u Zeti i u Podgorici. Takvi su i svi ostali kandidati i kandidatkinje i na listi socijaldemokrata u Podgorici, a i na listi socijaldemokrate Ivan Brajović dosjedno za Zetu. Prethodni rezultati svih naših ljudi su najbolja preporuka da ćemo u narednom četvorogodišnjem mandatu kao neizostavni dio izvršne vlasti i u našoj Podgorici i u našoj Zeti osigurati da i Podgorica i Zeta budu bolja mjesta za život, da budu mjesta koja će se ravnomjerno razvijati, koja će biti mjesta sa više radnih mjesta i više šansi za mlade ljude. Zato sam sigurna da ćemo 27. maja slaviti sjajan izborni rezultat i u Podgorici i u Zeti. I izbor je lak. Broj 6 za Zetu, broj 7 za Podgoricu, po mjeri svih građana. Hvala.